na ovu tiskovnu konferenciju vidjeli što mi zahtijevamo, koji su razlozi sazivanja ove presice. Naime, samo kratko, proteklih tjedana smo proveli anketu među hrvatskim liječnicima koja je pokazala ogromno nezadovoljstvo. Vidjeli ste koliko nas ovdje ima, mi predstavljamo sve hrvatske liječnike, dakle samim brojem pokazujemo ono što je važno u ovom sustavu, ono što je važno za naše pacijente, ono što je važno za pružanje zdravstvene usluge. Postavili smo svoje zahtjeve koji su vrlo jasni. Priča počinje, ova sad zadnja, 2.8. prošle godine, kada su krovne liječničke udruge održale sastanak u Ministarstvu zdravstva s ministrom Berošom kao eksponentom ove vlade, ove politike. Ministar Beroš je prihvatio tamo naše zahtjeve, obećao izvršavanje tih zahtjeva i postavljeni su rokovi. Dakle, politika je s nama nešto dogovorila i nešto nije ispunila. Mi smo sada došli pred zid, mi više ne možemo tolerirati odugovlačenje, mi ne možemo tolerirati kalkuliranje. Mi moramo nešto učiniti za hrvatske pacijente jer sustav puca, mi moramo nešto učiniti i za hrvatske liječnike. Ljudi u zdravstvu, ne samo liječnici, više neće i ne žele šutjeti. Mi moramo dobiti riješene probleme koji su trebali biti riješeni već prekjučer, ne danas, ne sutra, već se kasni. Podsjetit ću, naše nezadovoljstvo nije počelo sada, niti neki dan. Naše zadovoljstvo traje već godinama, mi ukazujemo na probleme. Počeli smo neke aktivnosti zajedničke liječničke udruge neposredno prije početka korone. Sve naše neriješene probleme smo obustavili, sve naše akcije smo obustavili kad je počela korona. U koroni smo šutili, trpili, radili smo. Nadljudske napore smo ulagali, enormni broj prekovremenih sati smo odrađivali. I nismo se žalili, ne žalimo se ni sada, ali tražimo da se obećano izvrši. Hvala. Dakle, ovih 5 liječničkih udruga okuplja cijelo hrvatsko liječništvo. Kada vam tisuće i tisuće liječnika u anketi kaže da je nezadovoljno trenutnim statusom, da je nezadovoljno svojim položajem, onda ne trebate znati da ste probleme trebali početi rješavati jučer, a ne čekati da ih rješavate sutra. Hrvatski liječnici imali su jako puno strpljenja, međutim, stjerani smo u put. Kap je prelila čašu i vrijeme je za poduzimanje jedinih aktivnosti koje su nam ostale. A to su upravo ove koje je kolegica Čulinovića navela. Prosvjed i moguće daljnje aktivnosti zajedničke ovih 5 organizacija. Liječnicima je dosta sudjelovanja u radnim skupinama u kojima se ništa ne rješava. Dosta nam je dijaloga koji je sam sebi svrha. Želimo konkretne rješenja za naš sustav, za hrvatske pacijente, za spas hrvatskog zdravstva. Stoga sam uvjeren da će i podaci iz ankete koje ste svi dobili biti jasan signal Vladi Republike Hrvatske da je vrijeme za konkretna djela, da je vrijeme za rješavanje problema. 18. ožujka na Markovom trgu uz hrvatske liječnike uvjeren sam bit će i hrvatski pacijenti, ali i svi građani koji žele sačuvati naš javni zdravstveni sustav. I nečinjenje zdravstvene administracije doveli su do katastrofalnog manjka liječnika u obiteljskoj medicini, a koji je rezultirao nerazumnim radnim opterećenjem i potpunim iscrpljivanjem liječničkih timova. Ovdje svakako podrazumijevam i naše medicinske sestre. Takva situacija jako je narušila dostupnost temeljne zdravstvene zaštite, njezinu kvalitetu i sigurnost. Naša kuća gori, gori od temelja i mi na to ukazujemo već godinama, a ne događa se ništa da bi se stvari barem poboljšale, ako ne i riješile. Većina nas, ogromna većina, želi raditi normalno, stručno i savjesno i sigurno i to u interesu naših pacijenata, jednako
kao i nas liječnika. Ne dozvolimo da se krivnja, ljutnja i prigovori usmjeravaju na zdravstvene djelatnike. Za lošu strategiju nije kriva vojska. Pozivam sve svoje kolege da nas podrže u ovim prosvjednim aktivnostima koje pripremamo. I bolničkog sustava, na to signaliziramo već godinama, upozoravamo zapravo ne samo ovu vladu, nego i sve dosadašnje vlade. 3 milijuna prekovremenih sati svake godine iza bolničkog liječničkog sustava. Mi nemamo vremensko-kadrovske normative po kojima radimo i radimo, nažalost, u velikom broju slučajeva na više radnih mjesta tijekom svoga radnoga dana. To nisu stvari koje trebaju tako biti, to su stvari koje treba posložiti i koje, nažalost, mi vapimo već godinama da se poslože adekvatno kroz izmjene zakona i kroz jedan produktivan dijalog i adekvatnu reformu zdravstvenog sustava koja se do danas, nažalost, dogodila nije. Pridružite nam se i bolnički liječnici isto tako 18. ožujka na Markovom trgu, iskažite svoje nezadovoljstvo i pozivam ovim putem još jedanput i građane Republike Hrvatske, sve naše pacijente, svi ćemo mi na kraju krajeva ko ostane u Republici Hrvatskoj biti pacijenti zdravstvenog sustava i trebat ćemo jedan složen sustav u kome ćemo do usluge moći pravodobno, pravovremeno i adekvatno, a ne na ovakav dosadašnji način kakav zapravo ne pristoji jednoj državi članici Europske unije u 21. stoljeću. Inicijativa mladih liječnika da se mi već zadnjih 7 godina intenzivno borimo da se ukinu robovlasnički ugovori, od kojih su mnogi još uvijek na snazi. Ponuđena su adekvatna rješenja, konkretna, koja stoje negdje u nekakvoj ladici u ministarstvu. Ta rješenja koja uključuju ukidanje robovlasničkih ugovora uključuju, znači, i novi program specijalizacija, bolju edukaciju za mlade ljude, čime bismo spriječili sadašnju zabrinjavajuću praksu, a to je da mnogi mladi ljudi već nakon fakulteta i nakon diplome odlaze iz hrvatskog zdravstvenog sustava i prije nego što su uopće pomislili da uzmu nekakvu specijalizaciju i ostanu ovdje. Zbog svega navedenog pozvala bih, znači, sve od studenata, specijalizanata i svih drugih mladih liječnika i onih koji se takvima osjećaju da se podruže s nama 18. ožujka na Markovom trgu. Hvala.